Blefaroplastika nije jedina opcija za podizanje kapaka. Postoji jako puno opcija. Danas ću vam predstaviti tretman sa frakcijskom plazmom, gdje je urađen samo jedan tretman, 5 dana nakon tretmana, pa ćete vidjeti rezultate. Ako pogledate sliku prije tretmana i nakon tretmana, svaki normalni doktor će reći da ovo izrazito velik spuštena skapka i da treba operacija. Ovo je slikano nakon tretmana 5 dana, gdje se vidi drastično podizanje i korekcija. Usporedite ovaj dio ovdje i tu. Pogledajte viša kože ovdje i tu. I ovo će se još popraviti 80% narednih 6 mjeseci. Pogledajte drugu stranu. Ovo je druga strana. Ako pogledate količinu spuštenosti kapka u gornjem dijelu, ovdje dole, i pogledate nakon tretmana, onda vidite da je to potpuno druga osoba. I ovo je najbolji dokaz da ne kirurški tretmani mogu ponekad zamijeniti kirušku blefaroplastiku, koja je i dalje ostaje zlatni standard kod jako spuštenih kapaka. Ovo je najbolji dokaz efikasnosti mojih tvrdnji koje sam naveo.